Ovo je moja prva knjiga. Evo, mogu reći da sam se iznenadila koliko je ova moja prva knjiga izazvala pozornost i nekakav interes žena. S obzirom evo da se radi o tematici koja će biti zanimljiva ženama svih generacija. Tako da, evo, zaista sam sretna sa odazivom. Što me ponukalo napisati knjigu, to je bio jedan moment kada mi je prijateljica rekla da stvarno ja ne razumijem ove muškarce. Trebalo bi napisati priručnik za muškarce o pravilnom ponašanju. Na to sam ja rekao, dobro, ali ajde, najprije ću ja napisati priručnik za žene. Ima nešto malo autobiografskog, jer zapravo sve smo mi kao žene bile suočene u nekom momentu sa nestankom onog zainteresiranog muškarca koji se doimao vrlo zainteresiran, zaljubljen i onda jednostavno nestao. Onda se mi kao žene pitamo je li mu se nešto desilo, da li je polomljen na traumatologiji, da li su ga odveli van zemaljci. No, međutim, postoji odgovor na sve to, a ja to na humoristični način prikazujem u knjizi. Veza sa njom, dugogodišnje prijateljstvo. I to je jedna, mogu samo u jednom kontekstu reći, predivna osoba i nemam više šta reći. Znači, dvogodišnji prijatelj, tekstopisac, vrhunski, i evo, u skorije vrijeme ću napraviti jednu pjesmu koju je ona napisala, baš koji je tekstopisac. Svaki kraj je uvijek tvoj, od početka pratite, i hrabri se znaj, boje istine, ma neka kazne me sve munje svijeta i svi gromovi. Što prodao sam sve, što vrijedi sve, što znači mi. Zauvijek kriv sam, a nikad nisam priznao to, da oprost tražim, nisam rođen ja za to. Na web knjižari, a nakladnik je Redak. Znači, naravno, bude bilo objavljeno. Knjiga se može naručiti i dolazi na adresu već naručitelja. S tim da sada daje mi 20% popusta za prvih 100 kupaca, tako da vjerujem da će biti dobar odaziv. Kolega, evo, Luka Kovačić, inače producent glazbeni i tekstopisac, isto velika budućnost mu je sigurno zagarantirana u ovoj državi, a i ako ne šire. Pjesmu koju ćemo raditi u skorije vrijeme, Zauvijek kriv, i pjesmu koju smo bili na Sunčanim skalama, Noć u broju muzdahe. A jedna bonus koju svi vjerojatno znaju, Ne postoji grad, od moje grupe Joy, kojim ovaj putem pozdravljam.